Poštovani gledatelji, dobro večer i dobrodošli u emisiju H-Info. U emisiji vas večeras vodimo kroz odjel za laboratorijsku dijagnostiku Opće bolnice Pula i Umaški dom zdravlja. Razgovarali smo i s ministricom Blaženkom Divjak o osnivanju medicinskog fakulteta u Puli. Ostanite uz nas. Oko 15 milijuna kuna vrijednost je opreme novo uređenog odjela za laboratorijsku dijagnostiku Opće bolnice Pula, koji je u ponedjeljak i službeno započeo s radom. Riječ je o specijalističkom laboratoriju smještenom na staroj lokaciji u Zagrebačkoj ulici, koji godišnje obradi oko 200 tisuća pacijenata i učini gotovo 2 milijuna pretraga. Bez pravilne laboratorijske dijagnostike nema dobrog i uspješnog liječenja, naglasila je tako voditeljica odjela i dodala kako će najmoderniji i najkvalitetniji namještaj te instrumenti za rad kojima je njihov odjel opremljen svakako utjecati na brži i kvalitetniji rad. Dobili smo jedan suvremeni odjel koji u potpunosti prati sve one zahtjeve koje suvremena laboratorijska dijagnostika pred nas podstavlja. To je laboratorij koji već godinama sudjeluje u međunarodnim kontrolama, domaćim kontrolama i koji na taj način osigurava sljedivost svojih uzoraka i rezultata od samog pacijenta do konačnog nalaza. Dobili smo prostor, dobili smo nove ljude, nove snage, mlade snage koje će zapravo znati i ovaj prostor upotrijebiti u nekakve znanstvene svrhe, tako da ćemo moći zapravo pratiti sve ono što se traži od laboratorijske dijagnostike danas. Rekli ste da i po nekoj opremi koju ste prije spomenuli zapravo ovaj laboratorij u vrhu, ne znam Hrvatske ili što ste točno radili? Napravili smo jedan veliki iskorak u centralizaciji i racionalizaciji same laboratorijske dijagnostike na taj način što smo okrupnili sve one pretrage na dva velika sustava, koji zapravo znači smanjivanje broja analizatora sa recimo 7 na 4, što su vrlo velike uštede u svakodnevnom radu. A ono što zaista se možemo pohvaliti da imamo prvi u Europi, to je predanalitički sustav proizvođača koji nas je izašao nam u susret i omogućio nam korištenje takve opreme. Važno je istaknuti kako je na ovaj odjel stigao i redomat za vađenje krvi. Ako se okrenete, vidjet ćete da postoji prostor za vađenje krvi za osobe sa posebnim potrebama, da je postoji prostor za vađenje krvi male djece koji je malo specifičnije označen. I ono što je jedan, nije baš da je prvo u Hrvatskoj, ali ono što smo dovoljno na vrijeme shvatili da je potrebno napraviti redomat za vađenje krvi. Zašto? Iz razloga što najčešće ljudi dođu svi u isto vrijeme i onda nastane panika tko je prvi, tko je drugi, tko je treći. Ovako sa jednim redomatom koji je malo osuvremenjen i pristup vađenju krvi, mislim da će se dati ljudima više na značaju jer će postojati prioriteti koji su medicinski prioriteti, a ovo ostalo će ići sve po redu i neće biti panike prilikom vađenja krvi. Veselim se stvarno što korak po korak idemo nekako slagati ove naše, neko je pitao, kockice mozaika, pa doći ćemo i do kraja. Evo, hvala lijepo. Naručivanje će biti potrebno svakako iz razloga što ne možete dnevno obraditi više nego što se može. Ono što je bilo ranije, mislim da ćemo moći u sadašnjim standardima kroz jedno 200-tinjak dnevno, ali u svakom slučaju će se kroz red dolazaka vaditi krv. A činjenica da se krv može vaditi osim u laboratoriju, kod nas može se i kod liječnika obiteljske medicine, a krv za sjevernu Istru se vadi de facto u područnim laboratorijima doma zdravlja, a krv se obrađuje ovdje. Trudnice, djeca do 18 godina i onkološki pacijenti ne moraju se naručivati. Uzimanje uzoraka i vađenje krvi je od 7.15 do 9.30. Pacijenti se za vađenje krvi upisuju putem centralnog naručivanja na lokaciji Zagrebačka i Negrijeva, putem e-maila na naručivanje@obpula.hr i faksom 052-376-475. Protekli petak odjel za laboratorijsku dijagnostiku posjetio je i prvi čovjek grada Pule, koji je naglasio kako je ovime podignut zdravstveni standard u Istri na razinu koja ta županija i zaslužio je. Lijepo imati nove zgrade, lijepo imati vrhunsku opremu, ali ono čemu treba najviše zahvaliti, to su vrijedni medicinski
djelatnici, osoblje koje je cijelo ovo vrijeme radilo u teženim uvjetima, siguran sam da će novom zgradom i novom opremom moći pružiti našim sugrađanima, posjetiteljima Istre i Pule, turistima još kvalitetniju uslugu. Stoga ipak su na prvom mjestu ljudi i hvala im na tome. Zadovoljstvo projektom izgradnje nove bolnice izrazio je i zamjenik župana koji obnaša dužnost župana Fabrizio Radin kao predsjednik povjerenstva za praćenje i realizaciju projekta gradnje nove opće bolnice u Puli i državni tajnik Ministarstva zdravstva primarius Željko Plazonić. Značaj otvaranja ovog laboratorija je ogroman za cijeli ovaj kraj jer se radi o jednom od najmodernijih laboratorijskih dijagnostičkih centara koje smo mi uspjeli ovdje u novoj bolnici instalirati, koja je praktično u ovom trenutku jedna od najboljih i u Hrvatskoj, ali i ne samo u Hrvatskoj, nego na širem području. Njihove laboratorijske dijagnostičke pretrage koje se ovdje mogu raditi danas spadaju praktično u sam vrh svjetske laboratorijske dijagnostike. To znači da ćemo imati kompletnu obradu svih naših bolesnika i da ovi naši građani iz Istre neće morati putovati u neke druge centre da bi neke određene laboratorijske nalaze tamo napravili. Sveukupna vrijednost novog odjela laboratorijske dijagnostike je 35 milijuna kuna, od čega je 20 milijuna kuna potrošeno na uređenje zgrade, a 15 milijuna na opremu laboratorija. Cjenovno to bila jedna od, ja bih rekao, povoljnijih varijanti, bez obzira smo dobili zadnju riječ tehnike u laboratorijskoj dijagnostici, a to je samo mijeće oni koji su to radili da tako stvari mogu u svojim pregovorima ostvariti sa ponuđačima koji nude takav tip opreme za bolnice. Pa meni je drago da sada mi nakon tri godine, koliko sam ja nešto malo više predsjednik ovog povjerenstva, i nakon jednog doista vrlo intenzivnog rada u kojoj su sudjelovali svi članovi povjerenstva i ja sam uvijek govorio da je to primjer kako se zajedničkim radom, trudom i naporom mogu mnoge stvari realizirati, a mi smo sada praktično sve izrealizirali od pitanja kreditiranja i završetka financijske strukture, odnosno financijskog ukupnog iznosa za završetak ove investicije, pa do sada postepenog otvaranja onih odjela koji su nam od vitalne važnosti i koji će vrlo brzo biti pušteni u kompletnu funkciju sa onim davno, davno željenim ciljem da se kompletna bolnica preseli u svojoj lokaciji na jedno mjesto sa svim onim odjelima koji su i prije bili i da bude tehnički, kadrovski i što se tiče sadržaja rada na značajno većem nivou nego što do sada ona bila. Danas imamo još jednu priliku, uvjeri se da izgradnja nove bolnice u Puli teče po planu, svaki mjesec dana gotovo imamo otvaranje nekakvog novog odjela, nekakvog novog sadržaja. Laboratorij je sigurno srce svake dijagnostike, imamo najbolju opremu koja je sada na tržištu dostupna i nadam se da ćemo ovim tempom nastaviti do kraja, znači do konačnog preseljenja svih odjela u novu zgradu pulske bolnice. Na tome zahvaljujem prije svega ravnateljici bolnice koja si je dala truda, ali tu je nezaobilazan i gospodin državni tajnik Plazonić. Bez njega, ja vjerujem, ne bi bili uspješni u ovoj mjeri koji smo bili uspješni ovih 36 ili 37 mjeseci koliko je ova laboratorija morala biti izvan svoga matičnog prostora. Svima zahvaljujem. Nadam se da ćemo se uskoro vidjeti svakih mjesec dana. Ravnateljica bolnice otkrila nam je što je sljedeće na rasporedu za otvaranje. Ono što očekujemo i nadam se u skoro vrijeme da će cijeli objekt 1 koji je prošao odnosno proveden je tehnički pregled, sad se rade određene preinake po zahtjevima povjerenstava koji su bili i ja očekujem operacijske sale intenzivne jedinice, odnosno ovaj OHBP koji će biti u novom dijelu koji je sad završen. Nadam se uskoro.
Ministrica obrazovanja Blaženka Divjak u ponedjeljak je posjetila Pulu. Ministrica Divjak sastala se s nastavnicima i učiteljima osnovne škole na talijanskom jeziku Giuseppina Martinucci. Razgovaralo se o provedbi reforme, odnosno o promjenama koje je reforma donijela i kako su te promjene utjecale na učenike i učitelje. Osvrnula se i na osnivanje Medicinskog fakulteta u Puli, koji još uvijek nema dopusnicu za izvođenje nastave. To izgleda da je naša uloga da sad na kraju sagledamo sve ono što je došlo s različitih strana. Prije svega Senat Sveučilišta u Puli je donio odluku da se ide u osnivanju studija medicine, da imaju sve uvjete. Agencija za znanost i visoko obrazovanje procijenila da su oni to dobro napravili. Međutim, Nacionalno vijeće za znanost i visoko obrazovanje, koje je strateško tijelo koje odlučuje o nekim segmentima, je donijelo drugačije zaključke. Sada je to sve pristiglo u ministarstvo i mi ćemo sada u komunikaciji, već smo krenuli u komunikaciju i prema agenciji i prema sveučilištu i naravno Nacionalnom vijeću, moramo to razriješiti. Prvo da vidimo koje je pitanje ovlasti, jer neki, recimo Nacionalno vijeće je razmatralo stvari koje možda nisu u okviru njihovih ovlasti, ali s druge strane treba uzeti u obzir koliko je u nekom koraku je netko utvrdio, pa neka je to Nacionalno vijeće, da možda sve nije u skladu, nisu svi resursi koji trebaju biti za ovakav jedan vrlo zahtjevan studij nisu osigurani, da se to mora osigurati. Mi ćemo imati, ja mislim već krajem ovog tjedna, sastanak s njima, pa ćemo to razriješiti. A s druge strane, što se tiče potpore Ministarstva razvoja i sveučilišta u Puli, ja mislim da je ona nesporna. I preko toga da smo dali punu podršku i razvoju studijskih programa i da smo dali i sredstva za dodatno opremanje posebno studentskog doma i mi smo, ja bih rekla, stvarno u komunikaciji na razini mjeseca i sa upravom sveučilišta u Puli. Ali vođenje politike u smislu kadrovske politike, otvaranja stručnih i sveučilišnih studijskih programa, to je autonomija sveučilišta koja u nekim ovim slučajevima, kao što vidimo ovdje kod medicinskih fakulteta, otvaranje novih medicinskih studija ne nailazi uvijek na potporu svih onih drugih dionika u društvu. I morate razumjeti da je situacija ovdje kompleksna, jer postojeći medicinski fakulteti očito ne vide potrebu osnivanja novih medicinskih fakulteta, možda su u toj kampanji i preagresivni bili, s druge strane Nacionalno vijeće i agencije moraju točno znati koja je čija uloga u vrednovanju studijskih programa, a jednako tako ministarstvo će u ovoj fazi kada smo dobili sva mišljenja napraviti sastanak sa svim dionicima da vidimo kako sada dalje. A lijepe vijesti stigle su nam iz grada Umaga. Već 10. godinu za redom grad Umag, zajedno sa svojim mjesnim odborima i udrugama kao i drugim subjektima, organizira hvalevrijedni humanitarni projekt Dobro srce Umažana, koji svake godine ostvaruje izvanredne rezultate. Jubilarnih se 10 godina ove akcije nije moglo obilježiti bolje, doli nabavkom ultrazvučnog uređaja kao dijela radiološke opreme namijenjene umaškoj ispostavi istarskih domova zdravlja. Tim su se povodom u prostorima Doma zdravlja Umag protekli petak okupili gradonačelnik grada Umaga Vili Basaneze sa svojim suradnicima, voditelj Umaškog doma zdravlja Daniel Ferlin, ravnatelj istarskih domova zdravlja Ante Ivančić, kao i brojni volonteri i donatori. Novo nabavljeni ultrazvučni uređaj kupljen je s ciljem povećanja razine zdravstvene skrbi za naše sugrađane, a čini dio opreme radiološkog uređaja za kojeg se sredstva prikupljaju od 2016. godine. Akcija je svojevrstan nastavak cijeloj Hrvatskoj poznate akcije hashtag hitna je bitna. I čak i oni koji nisu stručnjaci primjećuju da je to jedna ovako visoka tehnologija, a oni koji se razumiju dobro, oni odmah vide o čemu se tu radi, dakle s jednom vrhunskom ultrazvučnom višenamjenskom aparatu koji se onda definira i specijalnim sondama, koji onda su i za i kardiologiju i za mogu služiti, dakle praktički u svim, za sve namjene osim ginekologije, zato što ga nismo tako namijenili sondama, marke Hitachi Aloka, koji je evo nabavljen suradnjom ili pomoći, najvećom pomoći u stvari možemo reći
grada Umaga, a zapravo još točnije bi bilo reći stanovnika i građana Umaga, gdje je zapravo grad bio pokretač i organizator i koordinator prikupljenja sredstava kroz jedan duži period, od kojih evo mi smo nešto trčali hohoran i raznim takvim manjim akcijama gdje je puno ljudi uključeno, ni ne znamo koliko, na stotine možda i tisuće ljudi je svako na svoj način dao jedan doprinos, da bi se evo dogodilo to da danas imamo ovakav aparat ovdje, gdje je njegova vrijednost bez PDV-a 300.000 kuna, u potpunosti smo dobili sredstva preko grada Umaga, dok će PDV, dakle onih 75.000 kuna, plati istarski domovi zdravlja. Dakle, jedan za nas izuzetno povoljan, naravno, događaj i okolnost da sa takvom jednom značajnom donacijom dobivamo ovakav jedan kvalitetan uređaj koji je zaista danas temelj. Vi svi kao građani, kao pacijenti znate da više bez ultrazvučne dijagnostike nema ništa, to je postala rutinska, što su bile slušalice pred 40-50 godina, to je danas ultrazvuk standard u medicini, i mi smo eto jednostavno zajedničkim snagama uspjeli da nam taj standard bude vrlo, vrlo visok i vrlo, vrlo kvalitetan. Evo. Tako da zahvaljujem još jedan put gradonačelniku u prvom redu, dakle i svim ljudima, njegovim suradnicima, gospodinu Švalcu, s kojim smo najviše kontaktirali i komunicirali da bi se ta akcija ovako uspješno privela kraju, naravno svim ljudima i naravno stanovnicima, građanima grada Umaga i okolice, svih koji su doprinijeli i osobno svojim jednim doprinosom na bilo koji način da taj aparat je danas tu sa nama. U akciju su se u 2019. godini uključili brojni mjesni odbori kao i ostali partneri. Ovaj aparat je predviđen da bude višenamjenski, znači prvenstveno da bude za potrebe radiologa i kardiologa, tim da se na njemu će raditi u jednom dijelu i neurolog od jednog dijela pretraga koje se radi tu, stare druge pretrage će se raditi na prijašnjem. Ono što je malo atipično za hrvatsko zdravstvo, mi smo praktično promijenili ultrazvuk koji je savršeno radio, zato što smo smatrali da treba nabaviti nešto što radi bolje, što pokazuje puno bolje, što ima se lakše postaviti dijagnostika. Znači nismo baš čekali da nam se sve raspadne. Taj ultrazvuk koji je radio koristit će naša kirurgica, jer njen opseg pretraga nije toliko sofisticiran da treba imati ovaj. Ono što je inače uvijek problem i smatra se da je kod ultrazvuka izuzetno teško je kardiologija i dojke. Dojke zato što su tkiva jako slična, znači moraš imati vrhunski ultrazvuk koji će razlikovati tako slična tkiva, zato smo prvenstveno praktično po kardiologije i dojki smo išli u zamjenu aparata, dobili smo radiologa, smatrali smo da bi radiologu trebali omogućiti da radi kvalitetnije, a nažalost tumori dojke su nam sve češći, čujete svako toliko neko od mlađih žena umre. Tako da smo se na to malo odlučili smo se onda promijeniti i dati ultrazvuk koji je puno precizniji i daje bolje rezultate. Ono što bi ja pohvalio grad Umag, da smo mi i prvi ultrazvuk srca počeli koristiti, zato što je grad Umag uskočio sa 60.000 kuna za softver. Znači ovaj hardver ima jednu cijenu, a softver je negdje puta tri u njemu, tako da je, zato mi već godinama radimo ultrazvuk srca, da grad onda nije uskočio, a vjerojatno bi koju godinu kasnije. U međuvremenu je naša doktorica Germin i su specijalizirala kardiologiju, tako da su mi valjda jedini u Istri koji imaju van bolnice kardiologa, a nije da ih u Hrvatskoj puno imamo, tako da smo u tome smo malo napredniji od drugih. Mislim da će nam ovaj ultrazvuk izuzetno doprinijeti na još većem poboljšanju, uz normalno dolazak radiologa koji će svaki dan gledati, što ja već sad primjećam u ovih 10 dana što radi. Da, kad neko je nekog šalje na rengen pluća, dalje ima upalu pluća, odmah dobije za sat vremena nalaz, prije je to bilo problem. Ono što je moja tendencija, što nije lako, ali ćemo jednom uspjeti, da dobimo još jednog inženjera radiologije. Mi sad imamo jednog već godinama, ako dobimo još jednoga, ali nije problem da dom zdravlja ne želi uzeti, nego nema ih na tržištu, onda bi mogao raditi cijeli dan rengen, a i druga stvar, ne bi morali, ono što je neminovno, kad naš inženjer ide na godišnje ili bolovanje, zatvoriti. Nadam se da će se vlada pojaviti neki inženjer radiologije, pa da imamo dva.
onda ćemo biti još napredniji u tom dijelu. Ono što šef je rekao, mi u međuvremenu u ovoj godini čekamo da promijenimo i rengenski aparat. Rengenski aparat je dobar, ali računajte na njemu, piše ej niš, pa onda pretpostavite koliko je onda star. Srećom, to je Siemensov je unutra, pa je radi, ali sad bi trebao tiš puno kvalitetni, uz to digitalni, znači mi ćemo i svoje kemikalije za razvijanje filmova koje nisu baš ekološki prihvatljive. Dobro, oni se nisu nikad ni batali, oni su se kupljale i onda smo morali plaćati da nam to neko odveze i tako da ćemo, onda će se time, će se naša ideologija prilično unaprijediti. Samo smo zaboravili reći, jer smo svi koncentrirani na stroj, a nedovoljno smo naglasili da imamo i sa nama novog radiologa, doktoricu Sabinu Žužić, koja nam je u 12. mjesecu položila specijalistički ispit, specijalizant istarskih domova zdravlja i koja je samo, dakle, čera samo ovdje. Dakle, mi smo običajno bilo da nešto nam krpaju svugdje, dakle, mi sad imamo 4 radiologa u ustanovi i doktorica Sabina Žužić. Evo, od nove godine praktički radi samo ovdje i u magiji je dobio radiologa za, što je u stvari još puno teže nego kupiti aparat, dakle imati stručnjake, to je velika stvar. Evo, pa doktoricu imamo tu za predstaviti zapravo, mnogi, možda i vi poznate, ali evo, tako da je okolnost da se potrebilo da i aparati i dobijemo i ljude koji će na njemu raditi. Od petka Dobro srce Umažana počinje kucati za nabavku još jednog vozila za potrebe umaške ispostave hitne medicinske službe, a za što će biti usmjeren i višak prikupljenih sredstava. Ja ću se ponoviti, ali dobre stvari uvijek treba ponavljati. Znači, život u zajednici nema alternative. Ako svi to razumijemo na način da trebamo dati svoj doprinos u toj zajednici da bi dignuli kvalitetu života, tada smo na pravom putu. 2010. godine smo razmišljali kako to napraviti u jednom gradu, Umagu koji je vrlo specifičan, svaki grad je specifičan, ali smo zaista specifični. I tada smo se dosjetili jednostavnog načina. Pokušali smo sve mjesne odbore, a kasnije i udruge uključiti u organizaciju fešta. Zašto fešta? Pa zbog toga da bi se ljudi prije svega počeli družiti, da bi onu svoju dimenziju, svoju raznolikost i svoje vrijednosti prenijeli jednom drugome i u sklopu tih fešta naravno je bila humanitarna nota najizraženija. Ta humanitarna nota je ostala evo 10 godina već i mi već 10 godina donašamo temeljem ploda našeg zajedničkog rada, prije svega mjesnih odbora, svih udruga i pojedinaca koji su uključeni u zajednicu, naravno kroz svoj rad, doprinašamo da si podignemo taj zdravstveni standard. Jer znamo da je pored općeg sigurnosti, zdravstvena sigurnost, nešto čemu svi moramo težiti. Ono što grad Umag može napraviti, zaista se trudimo da to radimo. Mi smo po nekom ustavu, moramo voditi po ustavu moramo voditi skrb o primarnoj medicini, dok po nekim zakonima to nije naša obaveza. To vam je jedan takav tehnički problem, ali to je jednostavno tako rješenje. To je na razini županije, naravno da mi surađujemo. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju H-Info. Hvala vam na pažnji i pratite nas ponovno sljedeći petak kada donosimo nove zanimljive teme iz područja zdravstva u Istarskoj županiji.